Internet je u Hrvatskoj proslavio punoljetnost. Niže cijene mobilnog pristupa izazvale su pravi bum. Ipak globalno gledano, društvene mreže svakako su obilježile proteklu godinu. U 2009. preuzeto je 300 milijuna aplikacija, u 2010. 5 milijarda. Uz proteklu godinu ostaće zabilježen snažni porast lokacijskih servisa. U svijetu Foursquare je skočio s 200 tisuća na 5 milijuna korisnika. U Hrvatskoj je predstavljen Punkt. Ono zanimljivije za nas je popularnost Facebooka, puna afirmacija društvenih mreža. Tu je i Twitter koji više ne predstavlja čuđenja. Društveni mediji sele se u mobilni svijet. Korisnici, zapravo pogotovo oni prosječni, sve više i više svoje informacije dobivaju filtrirane kroz socijalne mreže. Što znači da su ove informacije sve više i više subjektivne i sve manje i manje su vezane uz nekakav, reći ćemo, stvarni izvor sadržaja koji bi čovjek očekivao, kao što je, ne znam, nekakav news portal ili nešto, sve više i više vezano uz ono što su njihovi prijatelji dali sa strane. Mobilna i internet industrija u protekloj godini povezala se više no ikad. Korištenje interneta putem pametnih telefona doživjelo je pravu eksploziju. Pokrivenost 3G signalom proširila se do Mount Everesta i cijena mobilnog interneta je značajno pala, što se reflektiralo i na hrvatskom tržištu. Sve to uzrokovalo je promjene u načinu korištenja interneta, koji više nije isključivo vezan uz stolno ili prijenosno računalo. Za osobu godine Time je izabrao Mark Zuckerberga. Prema mnogima ova titula trebala je pripasti Julianu Assangeu. I jedna i druga osoba bez interneta sasvim sigurno ne bi mogla realizirati svoje poduhvate. Facebook je zauvijek promijenio način komuniciranja, a Wikileaks možda zauvijek promijeni politiku. Valja podsjetiti kako je u 2010. i Hrvatska imala svoju inačicu Wikileaksa u objavi registra branitelja, što je bila velika tema. Ono što je Wikileaks sada napravio za internet, da je to ono što su zapravo bili napadi 11.9. za Ameriku u stvarnom životu. Jer Wikileaks je sada dokazao da je zapravo moguće da jedan čovjek uz relativno malu financijsku i nekakvu logističku podršku zapravo vrlo ozbiljno, nećemo reći uzdrma, ali vrlo ozbiljno napadne jednu status nekakve velesile kao velesile na internetu. Internet je i u 2010. nastavio pomagati u demokratizaciji svijeta, što očito nije ono što svi priželjkuju. Iz tog razloga internet postaje sve veće vojno polje na kojem se sučeljavaju suprotstavljene ideologije. Kina i dalje cenzurira svoj internet prostor, a sve veću želju nad kontrolom sadržaja pokazuju i zemlje iz zapadnih demokracija, poput Engleske. U protekloj godini internet je osim sredstva za distribuciju tekstualnog i multimedijalnog sadržaja postao i prava računalna platforma. Iako takav koncept živi godinama, od samih početaka interneta tek je u zadnje vrijeme raspoloživa infrastruktura postala dostatna za novu računalnu paradigmu. To je sadašnjost, to se zaista događa i to je ono što se promijenilo ove godine. Društvene mreže promijenile su način korištenja interneta i stvorile prostor kreativnim pojedincima koji svojim radom mogu konkurirati etabliranim medijima. U Hrvatskoj se sve više i više zapravo počelo pojavljivati nezavisnih medija. Da li su to nekakvi blogovi, da li su to nekakvi sitni Twitter akaunti koji smo počeli pratiti, na kojima zapravo gomila informacija koje nas zanimaju. I to je sve zapravo povezano sa fenomenom Facebooka. Jer oni koji su na Facebooku shvatili da mogu pisati, sad su jedanput shvatili da je način da se izrazi su zapravo blogovi. I tako da se pojavila jedna jako velika količina vrlo zanimljivih ljudi koje je moguće pratiti u našem web prostoru, koji prije nisu imali toliko publike jer nisu do publike mogli doći. 2010. godine broj korisnika interneta u svijetu dosegao je brojku od gotovo 2 milijarde. U Hrvatskoj svaki drugi stanovnik koristi internet. Ove godine internet je u Hrvatskoj proslavio svoju punoljetnost. 17. studenog 1992. u rad je službeno puštena Hrvatska akademska istraživačka mreža, CARNET, koja se prva u zemlji povezala na globalnu mrežu. Što se tiče televizijske tehnologije, je li 3D stvarna vrijednost koja će podići kvalitetu? Pa mislim da 3D je ovdje, ali neće biti jedan od glavnih trendova unutar sljedećih godinu dvije. Nije još toliko zrela tehnologija kao primjerice HD, koja je ipak u televizijskom svijetu mnogo više zaživio. Tako da mislim da 3D je u svakom slučaju zanimljiv, ali bez odgovarajuće količine sadržaja i bez tehnologije koja će biti zaista dostupna svima, da je to za sad više proizvod za nišu. Hoće li televizija preživjeti kao medij ili će tek postati dio online ponude? Već su Google i Apple su već predstavili svoje TV prijamnike, odnosno uređaje. Televizija kao medij u samom slučaju neće odumreti, postojat će u ovom ili onom obliku, ali da, jedan od glavnih trendova je IPTV i internet televizija, tako da nije nimalo čudno da se i Google sada ubacuje na to tržište, ali tu sam siguran da možemo očekivati neki odgovor od Apple-a, budući da njihov Apple TV je do sad isto bio više u segmentu
kućnih hobista i niše nego što su agresivno pokušavali prodati taj proizvod. Tako da mislim da IPTV i općenito televizija će biti jedna od velikih stvari u 2011. Dominacija društvenih mreža bilježila je godinu. Pitanje je zašto? Pa mislim da društvene mreže, iako ima i negativnih komentara na korištenje društvenih mreža, mislim da se ono jako dobro uklopilo u današnji digitalni lifestyle, jednostavno omogućavaju korisnicima da podijele neke zanimljive informacije sa drugima i da vide što je drugima zanimljivo. Mislim da je to zapravo ključ društvenih mreža i po meni to je dobro došlo. Stvaraju li Facebook i slični servisi paralelni internet? Ta priča sa Facebookom je jako zanimljiva. Neki će reći da je Facebook zapravo ove godine počeo stvarati svoju paralelnu mrežu. I činjenica ako pitate ovu današnju takozvanu generaciju Y, da oni internet primarno doživljavaju kroz Facebook. Međutim, ono što je Facebook napravio, oni zapravo ove godine su napravili jako velik korak ka stvaranju vlastite platforme. Platforme na koje mogu graditi neke buduće usluge, na primjer social gaming, dakle društveno igranje. To smo imali primjer već ove godine, čuveni Farmville. Dakle, vidjeli smo da su ljudi spremni izdvojiti stvarne novce za virtualnu kravu, primjerice, u društvenoj igri. I druga zanimljiva stvar koja bi se mogla odigrati na toj platformi je social commerce, dakle usluge poput Groupona, zajedničke kupovine, ostvarivanja popusta i sl. Međutim, tu postoji samo jedna mala sitnica koja će Facebook omesti, odnosno otežati te planove, a to je ta čuvena priča oko privatnosti. Dakle, Facebook trenutno stoji nad dosta velikom količinom informacija koje smo svi tamo volontirali, ali zbog pravila i uvjeta korištenja koje se tiču privatnosti ne mogu sve koristiti vjerojatno na način na koji bi htjeli. Ali mislim da će ova dva trenda što se Facebooka tiče, dakle nekako social commerce i social gaming, biti još izraženije u 2011.